Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Kao što sam i obećao svima vama, drage Hrvatice, Hrvati, od Herceg Bosne preko iseljeništva do domovine, do komemoracije, najvjerojatnije u Lisinskom, za generala Slobodana Praljka, mi nećemo stati sa ovom temom, za razliku od svih drugih televizija koje već pomalo žele da se njegov herojski haški čin zaboravi. Čak i novinari sa vjetrom u kosi na nacionalnoj televiziji nisu se nakon svojih teza o građanskom ratu usudili raditi jednu otvorenu, realnu emisiju o haškoj nepravdi koja je najviše pogodila Praljka, ali isto tako i petoricu preostalih Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Idemo sad u naš studio gdje ćemo prvo pozdraviti našeg dragog gosta kojeg ste upravo vi tražili, dragi gledatelji, da večeras govori o situaciji u BiH i oko BiH, a ima tu velika iskustva kao ratni ministar zdravstva. S nama je profesor dr. Andrija Hebrang. Profesore, dobar vam večer. Dobar večer i lijep pozdrav gledateljicama i gledateljima. S nama je jedan izuzetan mladi čovjek, hrabar čovjek, student u Zagrebu, rodom iz Posušja, iz velike obitelji Knezović, inače bloger i aktivist Herceg Bosne. Naš mladi gost zove se Marijan Knezović. Marijane, dobro večer i vama. Dobro večer vama, posebno gledateljicama i gledateljima. Marijan je po prvi puta u bujici i uvjeravam vas, dragi gledatelji, da ćete se ugodno iznenaditi činjenicom da ima mladih i pametnih ljudi koji razumiju situaciju, ali i vole Hrvatsku kroz to razumijevanje za razliku od nekih mnogo starijih političara, reći ću tako. Mislim na aktivne političare. Idemo sad na naš uvodni prilog koje je pripremila kolegica Mateja Jozeljić. Potvrđuje kaznu od 20 godina zatvora s time da se uračuna vrijeme u skladu s pravilom 101c pravilnika za period koji je dosad proveo u pritvoru. Gospodine Praljak, možete sjesti. Slobodan Praljak nije ratni zločinac. S prijezirom označujem vašu presudu. Stop, please. Please sit down. Nakon tragičnog završetka haškog procesa protiv šestorice Hrvata, mnogi postavljaju pitanje što dalje i hoće li i kako hrvatska politika pomoći našem narodu u Herceg Bosni. Hrvatska predsjednica u subotu je nimalo slučajno primila običan narod Hrvata iz Srednje Bosne i time poslala jasnu poruku. Nažalost, na ovaj naš susret pala je sjena tragičnih događanja u haškoj sudnici prije 3 dana, u kojoj smo u punoj mjeri vidjeli koliko su krhka očekivanja od ljudske pravde, prožiđevši moralnu dramu šestorice naših sunarodnjaka i životnu dramu generala Slobodana Praljka. Nažalost, predsjednica nema prevelike izvršne ovlasti, a oni koji su trebali konkretnije pomoći Hrvatima iz Herceg Bosne to nisu činili do sada, pa je veliko pitanje što će se u budućnosti promijeniti. Haški čin generala Praljka trgnuo je narod, no pitanje je li isto i s političarima. Samo tjedan dana prije presude reagirao je tek ured predsjednice iz kojeg je otišlo priopćenje s otvorenom potporom Praljku. Doprinos generala Slobodana Praljka obrani Hrvatske i Bosne i Hercegovine od velikosrpske agresije te obrani opstojnosti hrvatskog naroda na njegovim povijesnim prostorima tijekom Domovinskog rata od velike je važnosti. Ovih dana, kada se nadamo pravednom sudskom pravorijeku i njegovu oslobađanju, kao i oslobađanju drugih hrvatskih uznika, ova knjiga izlazi kao doprinos istini o njemu i o tom povijesnom razdoblju borbe hrvatskog naroda za slobodu. Istini koju je on, nakon rata, na mnoge načine ustrajno branio svojim riječju. Ujedno, ova knjiga je svojevrsna zahvalnica za sve što je učinio za svoj narod. Takozvane nevladine udruge, financirane iz državnog proračuna, predvođene dokumentom Vesne Teršelić, odmah su napale predsjednicu. No, gospođa Grabar-Kitarović je ostala dosljedna, što se vidjelo iz njezinog obraćanja naciji nakon prekinutog puta i povratka s Islanda. Kad je riječ o ovako bitnim državnim pitanjima, trebamo biti oprezni u izjavama, jer danas vidimo koliko su nas koštali neodgovorni postupci i izjave nekih bivših hrvatskih dužnosnika.
Hrvatska predsjednica otvoreno je prozvala Stipu Mesića i Vesnu Pusić zbog njihovih protudržavnih aktivnosti i doprinosa u osudi šestorke. Po mom dubokom uvjerenju, iskazanom više puta, HDZ-ovska vlast vodila je agresivni rat u Bosni i Hercegovini. Osim izjave Vesne Pusić na koje se haško tužiteljstvo pozivalo u raznim procesima, svjedočenje Stipe Mesića bilo je gotovo ključno u nekoliko procesa za presude našim ljudima. Ministar obrane, Gojko Šušak i Tuđman su izdali odluku da čitave jedinice Hrvatske vojske trebaju ići u Bosnu i Hercegovinu, ali javno su govorili da nema prisustva Hrvatske vojske u Bosni i Hercegovini, samo dobrovoljci. Tuđman je htio zaokružiti teritoriju Bosni koji je kasnije htio za Hrvatsku. Na sastancima u predsjedničkim dvorima kojima sam nazočio i gdje je Kordić bio najglasniji, Tuđman je rekao: "Ono što držimo oružjem, bit će naše." Bez obzira na veleizdajničku hašku ulogu bivšeg predsjednika države, aktualni premijer Andrej Plenković svojom izjavom u Osijeku, komentiravši Mesića, za razliku od predsjednice, uopće ga nije niti pokušao prozvati. Bivši predsjednik Mesić izjavio je kako njegovo svjedočenje u Hagu bilo u skladu sa zakonima i ustavom. Kako vi to komentirate i hoćete li tražiti analizu njegovog svjedočenja s obzirom da mnogi tvrde da je ono bilo lažno? Koliko sam ja vidio jučer, mislim da je bivši predsjednik dao jedno određeno priopćenje u vezi tih pitanja. Stipe Mesić kao nekadašnji predsjednik Republike Hrvatske svakako je svojim svjedočenjima najviše naštetio i Dariju Kordiću, i Šteli, i Tuti, i braći Kupreškić, a sada i šestorci. Vrlo nepovoljno bilo je i svjedočenje Josipa Manolića, a dobro upućeni izvori Bujice tvrde da je uloga Mate Laušića, generala Tusa i Stipetića te još nekih bila presudna za osudu naših ljudi. Nepovoljno je svjedočio i Slovenac Ciril Ribičić, kao i bivši američki veleposlanik u Zagrebu Peter Galbraith. Od bivših ministara pravosuđa tek se Mostovac prlje trudio pomoći Hrvatima, koje je u Hagu čak i posjetio dva puta, dok ministri iz redova HDZ-a Dražen Bošnjaković i Ana Lovrin te SDP-ov Orsat Miljenić nisu prstom makli. Mnogi su se zapitali kako je Hag uopće došao do toga da se sudi baš konkretnoj šestorki i tko je pomagao haškom tužiteljstvu pri odabiru Praljka i ostalih. Iz izvora bliskih osuđenima, Bujica je doznala konkretne podatke o neslavnoj političkoj ulozi Ive Sanadera, Luke Bebića, Ivana Jarnjaka i još nekih u toj mučnoj haškoj priči. Eto, dragi gledatelji, od onih 20 imena koja sam najavio, neka smo pobrojali u uvodnom prilogu. Vi sami zaključite o čemu je riječ, uz obećanje vama da kada preostala petorica izađu iz Haga, to će biti već vrlo brzo, neki od njih za nekoliko mjeseci, doći će u emisiju i oni će otvoreno prozvati ljude koji su im pakirali. Ja sam, evo, se zadržao na Stipi Mesiću, Josipu Manoliću, nekim generalima koji su naravno došli u Hrvatsku vojsku iz bivše JNA, ali isto tako neslavnu ulogu imali su i neki političari koji su se, eto, možda htjeli domoći, primjerice u slučaju Čermak, njegovih benzinskih pumpi, ili su htjeli, na primjer, napakirati Berislavu Pušiću, što su u konačnici i uspjeli. Jer prema mojim informacijama koje sam danas dobio, umjesto Bere Pušića u Hagu je trebao biti, nije trebao biti, ali po njihovoj kalkulaciji trebao je biti gospodin Pero Marković, načelnik Čapljine, bivši načelnik Čapljine. Međutim, intervencijom političkog vrha poslali su sada osuđenog Beru Pušića. Ima još tih priča, ne bih sada ulazio u njih, jer nije baš trenutak za podjele, ali u svakom slučaju komentirat će, evo, prvo profesor Hebrang, ulogu onog najgoreg, a to je Stipe Mesić, jer njegovo svjedočenje, profesore Hebrang, prema riječima dobro upućenih, bilo je ključno za osudu ne samo Praljka i Petorice, nego i Darija Kordića, gospode Štele i Tute, braće Kupreškić i tako dalje i tako dalje. I Blaškić je osuđen, znači svi oni osuđeni su u jednom dijelu zahvaljujući svjedočenju bivšeg predsjednika države. A to nije mala stvar. Šta smo sad mi ljuti na jednog suca sa Malte? Imamo pravo biti na njega ljuti. Ali u svakom slučaju, da predsjednik države nije svjedočio kako je svjedočio, a bio je predsjednik države, ljudi možda ne bi bili osuđeni.
Pa u pravu ste. Najprije treba reći da je Hrvatska država doživjela najveću moguću nepravdu koja uopće postoji u međunarodnoj politici, a to je da je zbog igre velikih svjetskih igrača proglašena zapravo jedinim krivcem za sukobe u cijeloj bivšoj Jugoslaviji. Jedini smo mi u udruženom zločinačkom pothvatu, a agresori Srbi apsolutno su amnestirani do sada, ali ćemo poslije reći, nije, nadam se, još to zadnja riječ bila Haga, a da ne govorim o ofenzivama muslimana koje su bile u tijeku upravo u vrijeme kad se inkriminirani taj navodni zločin dogodio. Dakle, bila je u tijeku velika ofenziva na Srednju Bosnu, tamo sam osobno svjedok bio, bila je velika ofenziva na Neretvu da bi izašla armija BiH na Metković i na Jadran. Dakle, definitivno nije uzeto u obzir uopće ratno zbivanje tamo. Što se tiče sudjelovanja hrvatskih snaga u BiH, ja moram reći jedno vojno pravilo koje naravno taj sud nije uzeo u obzir, a bojim se da ni mi nismo angažirali svjetske eksperte koji bi to objasnili, kao što smo u nekim ranijim slučajevima radili. Mi smo uzeli eksperte za prekomjerno granatiranje kada su bili optuženi Gotovina i Prijatelji. Trebalo je to učiniti ovaj puta za sudjelovanje jedne vojske na teritoriju druge vojske. To je naime pravilo aktivne obrane. Znate, u srednjem vijeku kad ste se mačevali, onda ste branili državu na granici, jer domašaj mača je 1 metar. Kad se na vas tuče VBR-om koji nosi 60 km, po principu aktivne obrane vi imate pravo ući u tu drugu državu s kojoj se tuče po vama do oružja koje tuče po vama. VBR-ovi nose 60 km. Sad povucite 60 km zračne linije granicu Hrvatske i Bosne i Hercegovine pa ćete vidjeti da se unutar tih 60 km nalazi i Mostar, i Livno, i Grahovo, i Kupres i tako dalje. Dakle, mi smo imali pravo ući legalno, legitimno u taj teritorij i braniti državu, jer nije se tuklo iz Slovenije ili Albanije po nama, nego iz Bosne i Hercegovine. Osim toga, doktrina Sjedinjenih Američkih Država, suvremena doktrina, govori o ratu protiv terorizma u Afganistanu. Na drugom kontinentu. Na drugim kontinentima odakle i oni ide, njih ne sude za ratne zločine ili agresiju. Tako je. Da. E sad što se tiče, to je dakle nešto što moramo dokazati i svijetu, a i ovom tribunalu koji se ugasi, ali ipak u jednom malom smjeru nastavlja dalje, pa ćemo o tom kasnije reći. Dakle, što se tiče ovih imena, malo sam iznenađen sa imenima mojih, eto da kažem tako, stranačkih prijatelja sa Sanaderom i Jarnjakom. Ne mogu vjerovati da su oni u to bili uključeni. Ne, naprosto ja sam danas razgovarao s jednim upućenim čovjekom da pojasnim naime. Zanimalo me zašto je izabrano baš tih 6 ljudi. I onda mi je jedan dobro upućeni čovjek rekao da je netko po nalogu Carle Del Ponte naprosto morao birati, da su čak bili u odabiru neka druga imena, pa su se onda mijenjala. Pa na kraju krajeva i general Markač završio je u Hagu umjesto nekog drugog, ako ćemo biti. Dobro, to se mora razbistriti i to se mora reći. Ja samo znam da su i Sanader i Jarnjak itekako nam koristili kad smo radili stručne ekspertize Hagu za naše uznike Antu Gotovinu, Markača, Čermaka. Dakle, ali za šestorku nisu baš pomagali. Ne mogu to reći, ali ovo me iznenađuje. No, pustimo sad to. Ima onih koji su apsolutno krivci za ovo što se dogodilo. Jer jedino mi Hrvati imamo, što je rekao pokojni general Bobetko, heroj hrvatski, ne znam pticu koja vrši nuždu u svoje gnjezdo. Osim nas Hrvata. Pa u svoje gnjezdo su nuždu vršili i Mesić i Manolić i, nažalost, ta nesretna ministra vanjskih poslova Pusić. I sad da ste vi sudac Kinez, na primjer, i sudite za događaje u Hrvatskoj i Bosni, imate jednog predsjednika koji kaže mi smo bili agresori. Drugog predsjednika, govorim sad o Josipoviću, koji se ispričava u parlamentu sarajevskom za politike 90-ih. Imate Vesnu Pusić koja kaže, dakle, kad vam kažu da smo agresori... Bivši predsjednik vlade Manolić. Bivši predsjednik vlade Manolić. Dakle, to je vrhova politički. Onda bi si mislio ovako, pa kad se ti Hrvati sami optužuju, pa nećemo ih valjda mi braniti. Mi ćemo im samo odrezati koliko to vrijedi. I Srbi nisu imali ni jednog ministra ili predsjednika ili predsjednika vlade koji bi optužio. Ni jednoga, niti muslimani, niti Srbi. Jasno. Možda još samo tu treba dodati. Za mene je apsolutno
prvi korak u optužbi prema Hrvatskoj je Mesićevo svjedočenje 98. u slučaju Tihomira Blaškića. To svjedočenje možemo sada analizirati. Vidjeli smo dijelove i u prilogu. Jer je ono objavljeno, naravno nakon njegovog izbora za predsjednika države, jer da je objavljeno prije ne bi nikad postao predsjednik države. On je tu lansirao nešto što se protezalo svih ovih godina sve do ove zaključne, nepravedne, nerealne i ako hoćete, apsolutno političke presude. O motivima političke možemo kasnije. Dakle, ja ću pročitati par rečenica. Oni koji su bili za preseljenje muslimana, dakle Hrvati u BiH, bili su zavedeni od hrvatske politike. Hrvatska politika je njih tjerala da presele muslimane i očiste teritorij. Ili, Franjo Tuđman je bio protiv referenduma za BiH, a znamo da su Hrvati odlučili da bude jedinstvena na tom referendumu. Ali ja, Stipe Mesić, sam pokrenuo plan pa su pristali. Dakle, on je zaslužan za referendum, a ne Franjo Tuđman. A znam da je napravio čitavu mrežu utjecaja prema našima Hrvatima u Bosni i Hercegovini, da je mudro ići na referendum i sačuvati Bosnu i Hercegovinu. Dakle, on to prepisuje sebi. Što je manje važno, ali ovo je jako važno. Formalna, pitaju ga kao svjedoka u Hagu, da li je donešena u Hrvatskoj formalna odluka da se čiste etnički muslimani u Bosni i Hercegovini. On odgovara ovako. Formalna odluka o ratu protiv muslimana nije donešena, ali je jasno da se primjenjivala, on kaže implementirala na terenu. I sljedeće, nije bilo formalne odluke o etničkom čišćenju, ali se takva politika provodila. Znači, on zna da nema dokaza za svoje iskaze, pa onda kaže nije bilo formalne odluke o agresiji, ali je hrvatska politika nagovarala i slala i svoje ljude i nagovarala Hrvate u BiH za agresiju. I to je ono što smo sad čuli u ovoj presudi. A u biti, ako smo i slali nekog, slali smo da brane Hrvate, što je ustavna obveza, pa čak i muslimane koje smo aktivne obrane smo imali dužnost slati. Dajte mi recite, profesore, je li nakon ove presude Dinko Cvitan, državno odvjetništvo, već trebao izdati nalog za privođenje Stipe Mesića i naprosto ga procesuirati? Zašto se to ne radi? I sad ono u prilogu što smo imali. Hrvatska predsjednica, ona je predsjednica države, prekida putovanje u Island, vraća se običnim letom, komercijalnim, u trenutku kad ministrica vanjskih poslova ide u obalu Bjelokosti na neku bezveze konferenciju vladinim zrakoplovom. Ona se dakle vraća, saziva presicu na kojoj otvoreno aludira na Mesića i Pusićku, a s druge strane premijer u Osijeku uopće ne želi, izbjegava odgovor na pitanje o Stipi Mesiću. Kako to? Kako tako dvije različite izjave? Predsjednica je dokazala da vodi suverenističku politiku i u kritičnom političkom trenutku koji će odrediti velikim dijelom budućnost i Hrvata u BiH i Hrvatske je reagirala kao osoba koja štiti hrvatske nacionalne interese, prema Ustavu je to i dužna, a prema svom srcu očito je tome i sklona. I sva sreća da ju imamo. Ne bi komentirao izjavu premijera, jer on je u početku dao odličnu izjavu. On je rekao da je ovakva odluka suda neprihvatljiva. On i ne može kao premijer reći odbijam odluku suda i tako dalje, da je neprihvatljiva i to mi se sviđalo. Ne znam zašto Stipu Mesića štititi, jer ja ću o Stipi Mesiću reći što ja mislim, koji nisam pravnik, u čemu je on pogriješio i zaslužio kazneno gonjenje. Ako ne zbog ovog svjedočenja, jer to je stvar, da kažem, osobnog nekakvog stava i morala, ali ja ću vas podsjetiti da je Mesić omogućio novinaru Newsweeka iz Londona, gospodinu Johnu Cooksonu, ulazak u svoju kancelariju, odnosno prostoriju gdje su transkripti. Sjećamo se te scene, on otvara ormar, gospodin Cookson uzima kuvertu na kojoj se lijepo vidi strogo povjerljivo. Dakle, on je dao njemu dokumente koji nisu bili deklasificirani i koji se protuzakonito daju ako ne prođu postupak deklasifikacije. Ti su dokumenti završili u Londonu. Oni su objavljeni na toj televizijskoj mreži. Zvala se Newswatch. A članak 144 stavak 1 kaznenog zakona kaže da je kršenje državne tajne kazneno djelo. Dakle, Mesić je prekršio zakon po tome što je deklasificirane dokumente, što naravno jedan domoljub, jedan predsjednik države ne bi smio dati zbog svog osjećaja, ako ne zbog toga
da je pravnik i da zna zakone. Jasne. Dakle, to je nešto što je definitivno stvar pravosuđa. Zašto se nije pokrenulo? To je stvar za još jednu cijelu emisiju Bujica. Gospodine Knezović, kako ste vi kao Hrvat iz Herceg Bosne doživjeli čin generala Slobodana Praljka i općenito presudu šestorci? Prvo, izgubio sam nakon čina gospodina Praljka vjeru u pravo, u evropsko pravo, u evropsku pravdu, ali se vratila vjera u to da i dalje među nama postoje ljudi koji su spremni svojim životom pokazati da su neke stvari nedodirljive. To je gospodin general Praljak uradio i to mu hrvatski narod nikad neće zaboraviti, ali oni koji su protiv njega radili, evo recimo, smatram jednu stvar zanimljivom, mogu pokazati na kameru. Znači, ovaj dokument, službeni Republike Hrvatske i službeni dokument, pazite, Ujedinjenih naroda, koji je diplomatsko, od trajne diplomatske, odnosno stalne diplomatske misije Hrvatske pri UN-u, poslan Vijeću sigurnosti i Općoj skupštini. Zatraženo je, pazite, da, o čemu se radi. Ovo je vrijeme kada je Vesna Pusić pledirala da postane glavna tajnica Ujedinjenih naroda. Zoran Milanović potpisuje dokument, pazite, u kojem stoji kao referenca, znači zbog čega bi ona trebala biti izabrana, kao referenca stoji jedna knjiga. Ta knjiga se zove Demokracija i diktatura, izdana je 1998. godine. Pazite, 7 godina nakon što je se dogodio Vukovar, ne znam, 6 godina nakon što su se dogodili zločini po Bosni i Hercegovini, najkrvoločniji možda u cijelom stoljeću, i knjigu imamo ovdje. O čemu se radi, molim vas da se... To je njena referenca za glavnu tajnicu. Tako je, tako je. Ali pazite ovo. Znači, ovaj dokument je napisan, naravno, mjesec, dva, tri prije nego što je poslan. Ja imam iz prve ruke informacije, a to će javnost vidjeti kad dođe vrijeme, da je Vesna Pusić sa svojim najbližim suradnicima bila upozorena, kao i premijer Milanović, i zamoljena da se iz cijelog ovog pisma, u kojem se predlaže za glavnu tajnicu UN-a, u redu, ljudi koji se ne slažu s njom su poštovali njezino mišljenje, ali je slana službena opaska da se skloni jedan dio iz ovog pisma. To je dio ove knjige. Uvjeren sam, siguran sam i postoje dokazi da su oni s tim bili upoznati. Nisu željeli. Znači, ovo nije propust. To govori... A šta je sporno u knjizi? Sad ćemo vidjeti šta je sporno u knjizi. Reću vam šta je sporno u knjizi. To je knjiga Vesne Pusić. Ovako, prvo, cijela knjiga je sporna, ali neki dijelovi su sporniji od drugih, pa ćemo reći. Znači, ovako se kaže. Oprostite, kaže se, učestovanje Hrvatske 1993. godine u agresiji na BiH i u komadanju te države više se nije moglo oslanjati na difuzni nacionalizam. Jedna teza. Da to nije slučajno, možemo vidjeti na stranici 127. No, u ratu u Bosni i Hercegovini Hrvatska se pojavila kao agresor. Pazite, datum na ovom dokumentu... A Milanović to preporuča, potpisuje. Pazite, ovo je datum 21. siječanj 2016. godine. To nije bilo tako davno. Prvo, pitam se kako mi možemo očekivati što ste rekli. Ako mi sami kao referencu za našu kao pripadnicu hrvatskog naroda, ili se barem tako nekad deklarirala, ima to državljanstvo, ako mi sami priznajemo i preporučamo njezina djela u kojima ona tvrdi da je Hrvatska izvršila agresiju, pazite, ona je usudila Hrvatsku 98. Ona je 98. radila ono što sada radi Haag. 2016. je to Milanović amenovao. I pazite, i 2017. godine, 17. studenog, neki dan, prije nekoliko dana, jedan dan prije pada Vukovara i Škabrnje i 12 dana prije sramotne presude i smrti velikog čovjeka generala Slobodana Praljka, vlada Hrvatska, u kojoj je HDZ većinska stranka, Vesnu Pusić bira u odbor, saborski odbor za vanjsku politiku. To je bilo prije nekoliko dana, dan prije pada Vukovara. O čemu pričamo? Mi ni danas nemamo politiku. Ne može osoba koja svoju državu u službenim dokumentima Ujedinjenih naroda naziva agresorskom, odnosno u referencama službenih dokumenata, ne može biti imenovana od konzervativne hrvatske vlade kao članica saborskog odbora za vanjsku politiku. Evo, to je smiješno. Baš će mi zanimljivo vidjeti sad hoće li je maknuti iz tog odbora. Ili u prijevodu znači da se oni slažu sa njezinim definicijama. Tako je, o tom se radi. Ali pazite, a kako vi komentirate ovu dvostruku izjavu? S jedne strane imamo predsjednicu koja aludira na to da su ovakve izjave Vesne Pusić i Stjepana Mesića neprihvatljive, a s druge strane premijer posjećuje eto Mostar, ali u Osijeku 2 dana prije se ne usudi
osuditi Stipu Mesića? Ovako, izjava predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, je danas puno bolja nego izjava premijera. Meni nije jasno, ako premijer prije nekoliko dana izjavi fantastičnu izjavu koja je bila izrazito diplomatski odmjerena, mada je mogla biti i bolja, ali ne možemo je prigovarati. Tad je rekao da je presuda neprihvatljiva. Danas su već samo neki dijelovi neprihvatljivi. To je danas rečeno. To znači da neki dijelovi jesu prihvatljivi. Ja postavljam pitanje premijeru Republike Hrvatske. Koji dio presude je prihvatljiv? Jer nama, Hrvatima u Bosni i Hercegovini, nije prihvatljivo ništa. Evo, ja vidim šta se događa. Hrvati u Bosni i Hercegovini, kojih je još pola milijuna dolje i ostaćemo dolje, vide što se događa, a događa se to da se večeras u 6 pale svijeće ispred Kosače. Pa gospodo, HDZ, kako ovaj Hrvatskoj, tako i onaj u Bosni i Hercegovini, nisu dobili mandat za paljenje svijeća, nego za vođenje države. Nama je dosta svijeća, nama je dosta vijenaca, nama treba diplomacija, intervencionizam, ozbiljna vanjska politika, lobiranje. Bošnjaci imaju 17 lobističkih ureda, Bošnjaci iz BiH u Washingtonu, Srbi imaju 9, Hrvati koliko imaju? 0. Ne događa se ništa. Ovakvi radikalni, kardinalni propusti uvjetuju ovakve stvari. Konzervativna vlada u odbor za vanjsku politiku koji je izuzetno važan, ili bi barem trebao biti. Sad se pitam koliko je važan kad je gospođa Pusić članica. Što vi kažete na ove mlade snage i pametne ljude koji evo ne mogu dobiti prostor na mnogim televizijama, nažalost? Pa, hvala Bogu da ih imamo, a što se tiče naših medijskih prostora, i bolje im je da ga ne dobiju, jer bi im svaka rečenica bila iskrivljena, izvitoperena, kraćena. Mi nemamo medije koji vode nacionalnu politiku. Mi u ovom trenutku nemamo niti strategije za vođenje nacionalne politike. Jer ovo što se događa, ove reakcije ad hoc, nisu dovoljne. Mi smo trebali za ovu šestorku, teško mi je govoriti o njima, jer ih sve znam kao časne, o generalu Praljku. Pa to je čovjek koji je život svoj riskirao da šalje pomoć muslimanima. Pa ja znam koliko puta me je pitao: da li liječiš u tim ratnim bolnicama i muslimane? Da li oni je pred njima, prema njima tretman jednak kao i prema našima? To je general Praljak. General Praljak. Naša država što nije napravila, to nije napravila strategiju obrane nacionalnih interesa. Naš je nacionalni interes da Hrvati u Bosni i Hercegovini ostanu i opstanu. Ne samo zato što su konstitutivni sastavni element u Bosni i Hercegovini, nego i zato što je to naša strateška sigurnost. Recite vi meni, kako bi završila srpska agresija 90-ih da nismo imali Hrvate iz Bosne i Hercegovine? Ne bi nas imao tko braniti. Profesore, prije nego se imamo jedno javljanje uživo, dajte pokažite, molim vas. Vi ste išli i u Novu Bilu i dobro ste upoznati sa situacijom u Srednjoj Bosni, ali ono što ćete sad pokazati pred kamerama, to su dokumenti Merhameta Bosne i Hercegovine, armije BiH, gdje oni zahvaljuju hrvatskoj vladi na tome što smo eto bili humani prema njima. Da. Dajte pokažite. Evo, još prije nego pokažem, moram reći jednu stvar. Naravno da sam ušao u Novu Bilu jer je u njoj bilo 50-60 tisuća ljudi u totalnom okruženju. Da vam kažem da je prosječni stanovnik omršavio 6-7 kilograma zato jer nije bilo hrane i vode, ne moram vam pričati kakva je bila medicinska skrb. Lokalni liječnici su se fantastično snašli. Ali ja sam osjećao dužnost da ja moram proći kroz tu blokadu. Bila je to, naravno, putem helikoptera. Jedna vrlo riskantna avantura, ja bih rekao. Ali došao sam i vidio sam šta se događa. I vratio se i doveo liječnike. I dva kirurga, i anestezijologa, i ginekologa, i internistu. Jer tim ljudima je Hrvatska morala pomoći u humanom smislu i zbog sljedećeg razloga. Kad sam ušao u bolnicu u Novoj Bili, u totalnom muslimanskom okruženju, umiralo se od infekcija, umiralo se u sepsama, ja sam tamo vidio da se liječe i muslimani. Dakle, mi smo imali jedan takav humani odnos prema svakom bolesniku i ranjeniku koji može Haškom sudu poslužiti kao uzor i primjer, a ne da nas proglase agresorom. I sad kao dokaz tome nekoliko dokumenata da vidimo, koje smo dobili u stožer saniteta naš. Evo, ovo je ratna bolnica za Posavinu armije Bosne i Hercegovine. Dokument kojim se zahvaljuje stožeru saniteta, zahvalnica ime ratne bolnice u Posavini. Gradačac najtoplije se zahvaljuje radno osoblje i ranjenici na isporučenom poklonu u lijekovima koje ste u prilogu dostavili. Komandant ratne bolnice Divković, dr. Dragan.
Evo iz Tuzle, zahvalnica iz Tuzle, u kojoj logistički centar za pomoć Republici BiH, dr. Sead Avdić, zahvaljuje ravnatelju kliničke bolnice Firul u Splitu, dr. Goranu Dodigu, za dodijeljenu humanitarnu, financijsku, logističku i svaku drugu pomoć građana opštini Tuzli u odbrani od agresora na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Po Hagu smo mi ti agresori bili. Znači, slali smo pomoć za obranu od sami sebe. Slali smo pomoć... Mislim, ja se sad smijem, ali nije smiješno. Slali smo pomoć muslimanima zbog toga jer je politika Hrvatska bila da se Bosna i Hercegovina sačuvaju. Predsjednik Tuđman je desetke puta pitao je li ide jednaka pomoć u svim smjerovima. Naravno da ide. Zato nas je i odlikovao i pohvalio. Gospođi Mariji Županović, jednoj predivnoj ženi koja je bila glavna sestra bolnice u Splitu i koja je preko svojih ruku prebacila desetke i desetke tisuća ranjenika i bolesnika iz Bosne i Hercegovine. Zapovjednik saniteta iz Jajca, Ismet Šehalić, kirurg, zahvalu daje. Da sad ne mučim dalje, još bih prikazao... I tako dalje, i tako dalje. Još jednu moram pokazati, jer je baš vrlo značajna. To je, evo, Merhamet sa njihovim službenim znakom. Merhamet, dakle, jedna humanitarna organizacija... Kao Crveni križ, dobro. Kao Crveni križ. Pola stranice piše na čemu se sve zahvaljuje, koliko smo spasili žena i djeca i njihovih muškaraca zbog toga jer smo im poslali tu pomoć. Dakle, ovo su dokazi za Haag da je njihova presuda sad povijesno imamo, sad, dva pitanja za mladog gospodina Knezovića. Prvo pitanje, zašto ovakvih dokaza nije bilo u Haagu? To je naša krivnja. I drugo pitanje, kako su nam Bošnjaci muslimani to vratili? Ovako, javnost, prvo, javnost to malo zna. Javnost malo zna o tome da je gospodinu generalu Praljku odbijeno preko 200 svjedoka u Haagu. E sad pazite vi podatak, od kojih je preko 100 Bošnjaka muslimana koji su željeli svjedočiti o tome kako je njima gospodin general Praljak pomogao. Da živimo u normalnom svijetu, a nažalost nismo, general Praljak bi bio dobitnik Nobelove nagrade za mir, a ne osuđeni ratni zločinac. To je užasno. Kako su nam vratili? Pa možemo kako nam je vratio sud Bosne i Hercegovine. Idemo povući dobru paralelu. Rasema Handanović, koja je u narodu poznatija pod nazivom Zolja, pripadnica elitne postrojbe Zulfika, Armije Republike Bosne i Hercegovine, pazite, priznala je pred sudom prije nekoliko godina, priznala je pred sudom Bosne i Hercegovine da je osobno strijeljala troje hrvatskih civila i troje zarobljenih, predanih vojnika HVO-a. Znači, praktički 6 civila, 6 ljudi koji se ne smiju ubiti. Znate li koliko je zatvora dobila od suda Bosne i Hercegovine? 5 godina. Dobila je manje godina zatvora nego što je ljudi osobno smaknula. To je bilo u Trusini. Smaknuti su Hrvati. O čemu pričamo? Tko u Hrvatskoj zna da se u Bosni i Hercegovini za ubojstvo Hrvata iz neposredne blizine dobije od manje od godinu dana zatvora? Važno je fokus krenuti na prave stvari. Trenutno imamo puno problema od Banja Luke, Beograda, Zagreba, Washingtona, ali najveći problem se nalazi u Sarajevu, jer Sarajevo odbija politički procesuirati i naravno sudski one koji su radili zločine. Pazite. A kako ćemo se obraniti od toga? Dajte mi recite. Sad ću vam reći, oprostite, ne možemo se obraniti. Jer jedan te isti Srbi imaju Banja Luku, to je pitanje jurisdikcije. Proglasili su jurisdikciju za progon hrvatskih branitelja u Republici Hrvatskoj u Beogradu. Bošnjaci za sebe imaju Sarajevo, Tursku, Saudijsku Arabiju koja je vjerojatno podmićivala suce u Haagu. Koga imaju Hrvati iz Hercegovine? Državno odvjetništvo Republike Hrvatske je tek ove godine u ožujku, ako se ne varam, podiglo optužnicu protiv Sefera Halilovića, vođe Armije Republike Bosne i Hercegovine. Pazite, što je se dogodilo u Haagu kad je Sefer Halilović optužen za zločine nad Hrvatima? On je oslobođen. A pazite kako je oslobođen. Znači, jedan te isti sud Haški kaže, u procesu Sefer Halilovića kaže, tužitelj nije uspio dokazati da je šef akcije Neretva, Sefer Halilović, imao kontrolu nad svojim postrojbama. Znači, tužitelj nije uspio dokazati da je imao. A što je u odluci za generala Praljka? U presudi kaže, obrana nije uspjela dokazati da šef HVO-a nije imao kontrolu. Znači, general Praljak mora dokazati da nije imao kontrolu, a u drugom slučaju, gdje se sudi Bošnjaku, se mora dokazati da je imao. Znači, to je jedini sud na svijetu. Ovo je bio jedini proces na svijetu u kojem su ljudi dokazivali svoju nevinost. Obično se dokazuje krivnja. Mislim, ovo je smiješno. Ajmo sad do Gajeve ulice
do broja 30 gdje se nalazi Državno odvjetništvo Republike Hrvatske. Ispred DORH-a je naša kolegica Mateja Jozeljić. S njom je, čini mi se, i pravni ekspert koji je pomagao našim obranama u Hagu, gospodin Pero Kovačević. Mateja. Velimire, dobro večer, dobro večer, dragi gledatelji. Evo, nalazimo se u Gajevoj ulici ispred, kao što si već i rekao, od Državnog odvjetništva Republike Hrvatske. Sa nama je pravni savjetnik za Hag, gospodin Pero Kovačević. Dobar večer, gospodine Kovačević. Dobar večer vama i svima koji gledaju Bujicu. Recite nam, kako vi komentirate hašku presudu Hrvatskoj šestorci kao posebice čin koji je učinio general Praljko? Pa najkraće ću kazati, ostvario se i dogodio najcrnji mogući scenarij završetka rada Haškoga suda. Riječ je o i pravnoj blamaži te presude, a što misli konkretno i o presudi, najbolje je rekao pokojni general Slobodan Praljak, koji je rekao: Slobodan Praljak nije ratni zločinac i Slobodan Praljak sa prezirom odbacuje tu presudu. Mislim da će ta njegova poruka biti zapamćena a kad se bude jednog dana govorilo o Haškome sudu. Nije to samo poruka Haškome sudu i međunarodnoj zajednici, što u Hrvatskoj mnogi izbjegavaju reći, to je poruka svim hrvatskim vlastima od 2000. godine do današnjih dana, da su se prema njima odnosili kao prema potrošnoj robi, što je general Praljak jednom prilikom i rekao, da su generali za njih potrošna roba. Veliku odgovornost za sve što se događalo imaju sve vlasti i to je, nažalost, i presuda je i posredno i Hrvatskoj. Mogu svi govoriti da se sudilo pojedincima, ali ako vam je ostao zaključak i žalbenog vijeća da su u udruženom zločinačkom pothvatu pokojni predsjednik Tuđman, pokojni ministar Gojko Šušak i pokojni Janko Bubetko, načelnik glavnog stožera, znači to je državni i vojni vrh, to automatski znači da je Hrvatska posredno i agresor na Bosnu i Hercegovini. Sad dolazimo do one pravne situacije za čega je ta presuda nema pravnog uporišta i koji su propusti hrvatske vlasti. Ako imate situaciju da je u presudi i Mladiću i Karadžiću nepravomoćnima, ali imamo i pravomoćnima Tolimiru i Beari, utvrđeno da Srbija nije, odnosno vojni i državni vrh Srbije i krnje predsjedništvo takozvane Jugoslavije, da nisu sudionici u državnom zločinačkom pothvatu sa strane Srba, nego samo vodstvo Srba, a ovdje imamo sasvim drugu situaciju da je hrvatsko vodstvo čini udruženi zločinački pothvat. Onda imamo drugu situaciju da oni smatraju da sukob između Srba i Muslimana da je bio interni sukob, dok je sukob između Hrvata i Muslimana bio međunarodni sukob. Znači, to je i logično neodrživo. Ili treća varijanta, da su se i bošnjačkim predstavnicima koji su bili u Hagu, a nisu osuđeni, da im nisu stavljali da je sukob sa Hrvatima, gdje su trebali odgovarati za zločine nad Hrvatima, da je sukob s Hrvatima bio međunarodni sukob, nego incident. Prema tome, svi koji nastoje kupovati bolju prošlost od bivših i sadašnjih dužnosnika, oni su posredno odgovorni zašto se to dogodilo i zašto pravovremeno nisu poduzimali pravne, političke i diplomatske mjere, što sam ih tražio još 2005. godine, to zna gost u studiju Andrija Hebrang, nažalost odbili su, i što nisu dopustili da se 2006. godine osnuje saborsko povjerenstvo da istraži koje je dilao sa transkriptima. Recite, treba li sada državni odvjetnik Republike Hrvatske pokrenuti postupak protiv Stipe Mešića zbog lažnih svjedočanstva koje je dao u Hagu, ali i zbog predaje transkripata? A gledajte, nije samo pitanje Stipe Mesića. To je onaj dio što sad neki bivši i sadašnji dužnosnici HDZ-a koji su propustili raditi svoj posao, oni sad bacaju krinju samo na Stipu Mesića. Normalno da je Stipe Mesić ima svoj doprinos kao i Vesna Pusić, ali ima i veći broj drugih ljudi, dužnosnika i sadašnjih i bivših. Postavlja se pitanje jurisdikcije također. Banja Lučki sud je pod zaštitom Srba, Sarajevski pod zaštitom Bosanaca. Šta ćemo poduzeti po pitanju Hrvata? Ko će njih zaštititi od daljnjih progona? Gledajte, velika je greška i državnog odvjetništva, a i same državnog vrha Hrvatske, što je dopustila da Hrvatska potpiše DORH protokol sa tužiteljstvom Bosne i Hercegovine vezano za razmjenu ovih
podataka i sad smo došli u dosta nezgodnu situaciju. Tko je po vama najviše zakazao u cijelom ovom postupku i što zapravo Hrvatska treba počiniti po pitanju naše politike prema Bosni i Hercegovini? Hrvatska sad mora se organizirati, ako je iako moguće, postoje male mogućnosti za reviziju postupka. Treba znači pronaći neke nove dokumente, nove dokaze kojim bi se to moglo dati. Znači, moraju se prave ekipe oformiti. Bio bi red i da pozove ekipe odvjetnika, još petorice osuđenika, da se dogovori da se pruži puna logistička pomoć koju Hrvatska do dan danas nije činila i da se nađu nekakvi dokumenti, recimo tipa da su krivotvoreni dnevnici, recimo Ratka Mladića ili nekakve odluke Alije Izetbegovića ili zapovjedi muslimanske, odnosno armije Bosne i Hercegovine, koje bi mogle biti temelj da se krene u reviziju postupka. A s druge strane, jako je bitno poduzimanje diplomatskih i političkih mjera, ali one se ne poduzimaju, ovo što radi Plenković i vlada sadašnja, one se rade potiho, a prijedlozi se pripreme kako treba. Hvala vam, gospodine Kovačević. Vraćamo se, Velimire, vama u studio. Hvala lijepa, Mateja. Hvala lijepa gospodinu Kovačeviću. Nadamo se da se nije razbolio zato što je dugo čekao na ovoj hladnoći. U svakom slučaju, Knezoviću, dajte vi. Kako vi komentirate ove riječi gospodina Kovačevića? I činjenica je da je, ja to znam od nekih generala HVO-a, i Hrvatske vojske, da je gospodin Šprlje dva puta bio u Hagu, da je otvorio širom vrata dakle pomoći našoj šestorci. Vlada se je donekle trudila, kažu nedovoljno, ali prethodne vlade u kojima je ministar jedanput bio Bošnjaković, SDP-a koji je bio Orsat Miljenić, ona u kojoj je bila Ana Lovrin, kažu mi ljudi da oni nisu baš ništa učinili za te ljude u Hagu. Ovako, prvo mi je žalosno da smo mi morali čekati 14, odnosno 13 godina da jedan ministar pravosuđa otiđe u Hag. Hvala Bogu, Ante Šprlje je otišao. Ako se ne varam, dva puta nisam siguran. Nisam cjepidlak, moram ispraviti, ne mogu to čuti. Bosanci ne drže sud u Bosni i Hercegovini. Lapsus, to su Bošnjaci. U redu. Ako promatramo što je hrvatska politika radila zadnjih 15 godina, onda ćemo vidjeti da je se u hrvatskoj javnosti, pa i u politici, o presudi govorilo godinu dana prije optužnice, odnosno prije nego što su otišli u Hag i prvi godinu dana dok se bili tamo. Znači, 12 godina mi nismo znali praktički da ovaj proces postoji. Most je tu odigrao u zadnje vrijeme, i to se mora reći javno, jako kvalitetne poteze, izjave su im bile odmjerene. U nekoliko situacija teških u zadnjih par godina u BiH, kada smo imali, reagirali su priopćenjima, smatram da bi se i neke druge stranke mogle ugledati na Most u tim stvarima. Što se tiče Hrvatske demokratske zajednice, žao mi je da imamo tolike oscilacije u jednoj stranci, da toliko osciliraju pojedinci, da čujemo jednu riječ od jednog saborskog zastupnika HDZ-a, odnosno jednu tezu, i kasnije njegov stranački kolega pobija i tako ide u krug. To jest jedan od razloga zašto smo ovdje. Pazite, ima milijun stvari. Kako je osuđen? Tko je osudio i tko je tužio Praljka i ostalih pet heroja? Tužila ih je tužiteljica. Recimo, imate slučaj, imate to video dokumentirano, možete pustiti u emisiji, gdje tužiteljica u Hagu pita svjedoka: poštovani gospodine taj i taj, jeste li osobno poznavali Kulina Bana? On je živio u 12. stoljeću. Ovo je 21. Kako će tužiteljica, koja misli da je Kulin Ban nekako nakon 900 godina uskrsno je bio faktor u Bosni i Hercegovini, biti mjerodavna za opće da shvati tko može biti kriv za nešto i tko ne? To su toliki paradoksi o kojima ne znamo ništa. Nismo naprosto ljude, profesore Hebrang, trebali uopće dovesti u situaciju da budu gore, ali to je druga priča. Dajte nam recite, ovo javljanje bilo je ispred državnog odvjetništva. Što radi DORH? Što radi Cvitan? Gdje je ravnoteža straha, da tako kažemo? Zbog čega, recimo, a imam podatke da je 19 najviših časnika armije Bosne i Hercegovine sudjelovalo u agresiji na Republiku Hrvatsku kao oficirčina JNA.
Prema tome, zašto Cvitan već nije pokrenuo postupke, pa nek budu tamo u Sarajevskom pašaluku, pa kad se neće moći iz tog pašaluka maknuti nigdje u Europu, neće im padat na pamet da sutra uhićuju još, koliko čujem, najmanje 420 naših ljudi. Da, što radi Cvitan? Dakle, ja bih prvo morao komentirati malo gospodina Peru Kovačevića, koji sad tu, koliko vidim, baca krivicu na HDZ. Ja, jednim dijelom. Ja branim HDZ zato jer je to jedina državotvorna stranka i bez HDZ-a nikad ne bi bilo ni Hrvatske, ni opstanka Hrvata u Bosni i Hercegovini, pa moramo biti vrlo oprezni kad krivimo stranke. Stranke su ljudi. Ne treba generalizirati. Tako je. To je jedna stvar. Druga stvar, ja vjerujem da u svim strankama ima domoljuba i ljudi koji bi napravili nešto, ali nešto možete napraviti dok ste na vlasti, što mi volimo reći. Za razdoblje dok sam ja bio u vladi, u saboru i tako dalje, ja moram reći da smo imali vrlo aktivan stav prema Haškom tribunalu. Mi smo to i dokazali na kraju krajeva i u slučaju Ante Gotovine, Markača i Čermaka. I da znate koliko lobiranje je stajalo iza te presude, koliko oblikovanja stručnih eksperata u inozemstvu. A zašto je to, zašto je to izostalo u slučaju Šestorke? To ne mogu reći jer nisam bio više. Ne mislim na vas, nego što vi mislite o tome. Da. Ja ne znam da li je izostalo. To bi evidentno. Ne znam. Možda je bilo, pa je bilo bezuspješno. Možda je bilo nedovoljno stručno, nedovoljno agresivno. Ne mogu tvrditi da nije bilo. Ja samo znam jednu stvar. Da sigurno, kad govorimo o HDZ-u, nema ni jednog člana koji ne bi želio da se ovo moglo izbjeći. Ne vjerujem da neko, da li je neko dovoljno agresivno na tom radio, to ne znam. Ali činjenica da se ne trebamo mi međusobno sadijeliti, tragedija je zajednička. Idemo mi gledati što se može napraviti. Glede DORH-a. Što može DORH? Glede DORH-a. Ne moramo ići u Bosnu i Hercegovinu, idemo pogledati u Hrvatskoj. U nekoliko knjiga koje sam izdao ovih zadnjih par godina, ja se svagdje čudim. 17 hrvatskih bolnica je srušeno srpskim topovima i tenkovima. Nijedna kaznena prijava. A znamo ko je od kuda pucao. Znamo ko je sa planine Motajica pucao po bolnici u Slavonskom Brodu. I znamo ko je zapovjednik topničke bitnice. Nijedna kaznena prijava. Ili još strašni podatak. U srpskoj agresiji u Hrvatskoj, što sam dokazao isto u svojoj knjizi, je ubijeno 7263 civila plus 1000 nestalih. Od čega 50% žene i djeca. Što je dokaz apsolutne agresije. Nijedna kaznena prijava. Ili hoćete opet Haški tribunal. Znači, samo da još ovaj primjer kažem. Za cijeli zločin u Vukovaru, šta mislite koliko je ljudi osudio Haški tribunal? Dvojicu. I nijedan nije Srbin. I sad pogledajte, mi se sad pitamo što smo mogli napraviti. Mogli smo strašno puno napraviti u prvom redu naše tužiteljstvo, jer je trebalo procesuirati zločince koji su evidentni na području Hrvatske i na području Bosne i Hercegovine. Zašto se to nije napravilo, ja ne znam. Jer je izvršna vlast u kojoj sam bio odvojena od sudske vlasti. Ne znam koji je njihov način razmišljanja. Ali mislim da bi trebalo iskoristiti priliku i reći da sa ovom presudom i s ovom tragedijom našeg heroja, junaka, gospodina generala Praljka, nije ipak sve još završeno. Postoje pravne mogućnosti za pokušaj korekcije. To je pukotina koja jest mala, ali ona postoji. Radi se o instituciji koju je Haag utemeljio. Ta institucija se zove skraćeno MICT ili engleski Mechanism for International Criminal Tribunals. To je institucija koja mora nastaviti procese koje ova dva suda, dakle ovaj za Hrvatsku, odnosno za bivšu Jugoslaviju i ovaj drugi za Ugandu, nisu dovršili. Imamo jedan jako važan proces koji nije dovršen. To je proces protiv dvojice srpskih pripadnika, visokih dužnosnika njihove službe bezbednosti, koji su bili optuženi, to su gospoda Stanišić i Šimatović. Simatović. Da, Šimatović. I oni su oslobođeni, a optužba je bila za udruženi zločinački pothvat i za njihovo naoružavanje Srba u Hrvatskoj. Oni su oslobođeni. Tužiteljstvo se žalilo, presuda je ukinuta i taj proces ide iz početka. I taj proces ide pred ovom institucijom. I na Hrvatskoj je sada da na vrijeme pruži dokaze da je to bio udruženi zločinački pothvat, jer su i oružje,
I svi ti, sva ta gospoda o kojima govorimo, dolazili iz Beograda, nisu dolazili iz Albanije. Je li to Pirova pobjeda? Ne, nije to nikakva pobjeda, gospodine, zato jer se neće dogoditi. Žao mi je to reći ovako. Moramo pročitati optužnicu, znati o čemu se radi. Da bi Haški sud uopće utvrdio postojanje međunarodnog sukoba, ovo su egzaktne činjenice, mora biti tuženo za međunarodni, mora biti tuženo za kršenje Ženevske konvencije, koja je članak 2 statuta Haškog suda. Piše u tužbi ovo. Ne, Stanišić i Simatović ne piše. Piše samo 5 i 3. Pardon. Izrijekom u optužnici piše, znam ju dobro, pratim ju jer je to jedina mi misao vodilja za budućnost. Čitala sam je danas. Pravdu. Eto, naćemo. Unutra je spomenut i Slobodan Milošević i kompletno vodstvo Srbije. Ali Ženevska konvencija. Dakle, dobro. Za udruženi zločinački pothvat je to sasvim dovoljno. To znači ali ne za međunarodni sukob, nemoguće. Je. Zbog čega je to važno? Zato da Hrvatska ne ostane kao jedini uzrok rata na ovim prostorima. Jasno. I mislim da mi tu možemo sa svojim svjedočenjem doprinijeti i postići da se udruženi zločinački pohvat koji je naveden u toj optužnici i procesuira. Ajmo sad vidjeti, to je utjeha. Ajmo sad vidjeti još, profesore, za kraj jedanput bez komentara kako tretiraju Mesića pa i Pusićku, ali ajmo se zadržati na Mesiću, kako ga tretira predsjednica Republike, a kako premijer. Kad je riječ o ovako bitnim državnim pitanjima, trebamo biti oprezni u izjavama. Jer danas vidimo koliko su nas koštali neodgovorni postupci i izjave nekih bivših hrvatskih dužnosnika. Bivši predsjednik Mesić izjavio je kako njegovo svjedočenje u Hagu bilo u skladu sa zakonima i ustavom. Kako vi to komentirate i hoćete li tražiti analizu njegovog svjedočenja s obzirom da mnogi tvrde da je ono bilo lažno? Koliko sam ja vidio jučer, mislim da je bivši predsjednik dao jedno određeno priopćenje u vezi tih pitanja. Dopustite da danas najprije raspravimo ovu temu i sa predsjedateljem predsjedništva Bosne i Hercegovine, da temeljito analiziramo novu nastalu situaciju, pa ćemo onda komentirati. Hvala. Hvala vam lijepo, kolegice. Koliko sam ja vidio jučer, mislim da je bivši predsjednik dao jedno određeno priopćenje u vezi tih pitanja. Ajmo komentar za kraj. Kneževiću, zašto se izbjegava odjedanput od one relativno dobre izjave prve prozivati Stipu Mesića kad vidimo da i vrapci na krovu znaju o njegovoj nečasnoj ulozi u Haškom procesu? Evo, ne, on pa vi za kraj, profesor. Ok, pa mislim da vrapci na krovu znaju i zašto se to promijenilo. Znači, ta izjava, mislim da... Što mislite? Pa mislim, ne želim biti sugestivan, ali mislim da narod hrvatski ima dovoljno informacija i da je dovoljno pametan da napokon progleda, a ako nije, onda stvarno ne znam što nam treba. Samo mi jedna stvar važna, pokušat ću dvije rečenice. Ne može ispasti, a tako ispada, da su Hrvati iz Bosne i Hercegovine, a pogotovo iz središnje Bosne, koji su prošli strahote u Slavoniju, najviše su propatili. Ne možemo dopustiti da cijeli svijet gleda optužnice u kojima stoji kako su oni protjerali sami sebe. A kad to pročitate, onda to vidite u optužnici. Potrebno je pod hitno napraviti strategiju, PR strategiju, marketinšku strategiju, diplomatsku strategiju, jer ovako nećemo promijeniti ništa. Ono što Bošnjaci rade, i ovo je važno da se zna, u Hercegovini već danima nemamo portale, nemamo Facebook profile, sve se blokira, cenzura je ogromna, službe iz Sarajeva, bivše ajdove strukture i dalje rade ono što UDBA radi po Hrvatskoj, odnosno bivše UDBINE strukture. U istoj smo situaciji, samo mislim da je vrijeme da napokon čujemo u Hrvatskoj, barem na 4 puta kada čujemo UDBA, da čujemo jednom AID, jer nam stvara problema vjerojatno i više. Profesor, evo, blokiraju profile i u Hrvatskoj. Gledajte, samo neka ja vjerujem da će povijesna nepravda biti ispravljena u toliko što će se proglasiti Srbija za agresorom, što će se proglasiti za udruženi zločinački pothvat sa Stanišićem i Šimatovićem, i to će biti nekakva povijesna, neću reći pravda, ali barem donekle satisfakcija Hrvatskoj, koja je sada jedini krivac. Što se tiče gospodina premijera, ja mislim da on i ne smije govoriti o krivici bivšeg predsjednika Mesića, jer je on premijer, predsjednik hrvatske vlade. Kako bi to bilo da premijer ide ispred pravosuđa? Ali gospodin premijer bi trebao pokrenuti političku inicijativu na temelju dokaza i dokumenata koji mu možemo dati mi koji smo u tom sudjelovali i koji smo se s tim zanimali. Evo, pomognite mu. Pomoći ćemo. Hvala vam lijepa, gospodine, na gostovanju. Hvala u Bujici. Vama.
Za kraj, dobili smo povodom evo i posjeta Mostaru i povodom svih ovih događaja pismo ogorčenog hrvatskog branitelja iz Mostara koje ću pročitati bez cenzure na kraju emisije. Gospodine Plenkoviću, ne trebate vi dolaziti da nas smirite. Dosta je nama šupljih priča i preko glave su nam. Smirit ćemo se mi kad vi kaznite one koji su izdali i prodali državu, na čijem ste čelu vi. I kad kaznite sve one koji su izdali i prodali šestorku iz Haga. Gospodine Plenkoviću, Hrvati iz Bosne i Hercegovine nisu zločinački narod i radije ćemo svi popiti otrov nego više slušati šuplje priče. Gospodine Plenkoviću, dosta je nama da nam pričate jedno, a u stvarnosti se događa da naši očevi, braća i muževi čekaju kada će ih pokupiti ljudi sa fantomkama i privesti u Sarajevo. Gospodine Plenkoviću, sa prezirom odbacujemo ovakvu pomoć kakvu smo imali do sada. Od vas koji dolazite samo kada trebate naše glasove. Vi ste, gospodine Plenkoviću, kako kažete, nezadovoljni dijelovima presude Haškog suda. E, vidite, dragi premijeru, moj narod je nezadovoljan presudom u potpunosti. Ovo piše ogorčeni hrvatski branitelj iz Mostara. S ovim ćemo i završiti, uz napomenu da mi je u srijedu gost general HVO-a Zlatan Mijo Jelić, da ćemo objaviti neke dokumente koji su vrlo ekskluzivni i priče koje će šokirati cijelu naciju. Usput, Krešica Beljak, neka ne misli da smo ga zaboravili, on usred ove priče plasira priču o tobože svojoj nevinosti u slučaju Kazetofoni, a mi u Bujici smo eto samo odlučili priopćiti mu da može biti sretan što sad imamo važnijih tema, ali ćemo se mi pozabaviti u budućnosti i njegovim kazetofonima i još nekim većim aferama. U svakom slučaju, eto, to je sve za kraj. I još jedan poziv u subotu 9. prosinca, Thompson u Zadru, spektakularni koncert na Višnjiku, gdje će između ostaloga Hrvati Zadra odati veliko poštovanje, počast generalu Slobodanu Praljku i njegovom junačkom činu. Svi na koncert na Višnjik u Zadar u subotu. Hrvatice i Hrvati, doviđenja i hvala.